Prošlog produženog vikenda na terenima igrališta u Čibači se igrao 5. međunarodni dječji nogometni turnir Talent Cup Župa Dubrovačka. Rekordan broj sudionika, 45 ekipa u 5 uzrasnih kategorija, od 2005. do 2010. godišta u 3 dana je odigralo točno 100 utakmica. Najuspješniji klub ovogodišnjeg turnira dolazi iz Makedonije, Fair Play Ohrid, koji je stavio u 2 uzrasne kategorije i to one najstarije 2005. i 2007. godište. I domaćin nogometni klub Župa Dubrovačka može biti zadovoljan postignutim rezultatima. Igrali su 4 finala i bili najbolji u uzrastu 2008. godište. Prvaci za 2009. godište su djeca iz nogometnog kluba Gošk Dubrovnik, a najbolji među najmlađima 2010. godište dolaze iz Splita nogometni klub Adriatic. Pa evo, došli smo na poklonu naših prijatelja iz Dubrovnika, ekipe Župe Dubrovačke i Ivice Karabogdana. Zadovoljni smo sa prijemom i sa sve ovo što se dešavalo tu. Dolazimo već 4. godinu i sve je ok. Ove godine smo pobjedili 2005 i 2007, prošle godine smo bili najbolji 2005, 2007 i 2008. Radi se za jedan klub koji iz Ohrida, koji radi sa mlađim kategorijama i koji je vice šampion države 2005 i 2007 godište u dječji fudbal. I nama je cilj da proizvodimo igrače koji jednog dana bi bili stožer makedonske fudbalske reprezentacije. Turnira samo, ja sam sasvim zadovoljan, prije toga čestitao bi organizatoru jer stvarno svaka im čast. Ovo je lijepo vidjeti toliko omladinu i ovo je jedan pravi put gdje trebamo ovu djecu gurati na pravi put da budu pravi sportaši, pravi ljudi. Vidio sam dosta roditelja, dosta trenera, bivših igrača i ja sam zadovoljan. Moja generacija, moje godište, moj klub Gošk Dubrovnik, osvojili smo prvo mjesto, već 3-4 godine stalno smo u vrhu i jako sam zadovoljan s tim. Evo, završio je i 5. Talent Cup, 5. godina organizacije Talent Cupa 2018. u organizaciji nogometnog kluba Župa Dubrovačka. Ovaj turnir je nekoliko lijepih uspjeha postigao ove godine, prije svega. Znači, pomak veliki smo napravili što se tiče broja ekipa. Došli smo sa prošlogodišnjih 36, ove godine je bilo 45 ekipa. Standardno su nam došli gosti iz Makedonije, Prištine, Adriatic iz Splita, s kojima smo već uspostavili nakon toliko godina i neke prijateljske odnose. Što se tiče, odigrano je ravno 100 utakmica, jedan lijepi doseg, da smo uspjeli u ovom našem ambijentu, u ovim našim uvjetima odraditi toliko utakmica. Najvažnije od svega, prošlo je sve bez incidenta ikakvog, sve je proteklo u fair i korektnoj i igri i ponašanju na terenu i van terena. Mislim da možemo svi zajedno, mi, nogometni klub Župa Dubrovačka, općina Župa Dubrovačka, da možemo biti zadovoljni što jedan takav turnir raste iz godine u godinu i što ovoliki broj ekipa dolazi svake godine u našu općinu, na naše terene ovdje nogometnog kluba. Mislim da je ovo najuspješnija godina nogometnog kluba Župa Dubrovačka na Talent Cupu bila ova. Igrali smo 4 finala, osvojili smo 1 zlato, 3 srebra. Mislim da i s te strane u dosta jakoj konkurenciji možemo biti zadovoljni i mi treneri koji radimo s tom djecom po cijelu godinu, tako da na kraju sezone, napor, ne možemo reći sezone jer to sve i dugo traje, lige u kojima se naš klub takmiči, možemo biti zadovoljni da je sve odrađeno na jednom nivou. Dobro da su ta djeca našla još motiva da odrade ovaj domaći turnir na jednom lijepom nivou.